Dobro došli, idemo dalje. Evo da se podsjetite šta smo sve prošli, može? Ja ću vam reći, a vi mi možete odgovoriti, je li kršćanstvo dosadno? Neistinito i nevažno. Hoćete sjesti s nama, molim vas, dođite, imamo ovdje mjesta. Ja ne mogu gledati da vi, mlade dame, stojite na nogama cijelo vrijeme. Evo, sjednite, imate ovdje mjesta i sjednite se lijepo. Imate zadatak, dobro, ok. Znate što je najteža stvar na Alfi? Da ljudi sjednu. Evo, sve ovo vrijeme to je najteže. Tko je Isus? Šta vi kažete? Zašto je Isus umro? Kako mogu biti siguran u svoju vjeru? Zašto i kako čitati Bibliju? Zašto i kako moliti? Kako nas Bog vodi? Tko je Duh Sveti? Što čini Duh Sveti? Kako mogu biti ispunjen Duhom? Još smo radili jednu temu, a to je ozdravlja li Bog danas? I kako se mogu oduprijeti zlu? To je naša današnja tema. Ste primijetili da ima zla? Ok. Vjerujem da ova tema će vam pomoći za jako puno stvari koje smo naveli kao pitanja koja su teška, nerazumljiva i ona pitanja s početka Alfe, a to je li Bog svemoguć? Najprije, da li Bog postoji? Ako postoji, je li svemoguć, je li dobar? Ako je svemoguć i dobar, zašto ne spriječi zlo koje vidimo svuda oko sebe? Zbog čega patnja? Zašto Bog dopušta patnju i bol i strahote? Ako je svemoguć i ako je dobar. Tako da, ova današnja tema će nam pomoći puno. Krećemo od jednog teksta koji kaže ovako. Bog je svjetlo i nikakve tame nema u njemu. Znači, to je nešto što mi ne možemo zamisliti. Naše iskustvo nam govori da sve osobe koje smo mi upoznali i susreli imaju u sebi i loše osobine. Jel' tako? Čak i rođena mama. Jel' tako? Čak i tvoje rođeno dijete. Znači, ti vidiš kod svih koje čitav život imaš iskustvo da vidiš da sve osobe koje si upoznao, iako imaju neke dobre osobine, one imaju i neke loše osobine. I zbog toga nama se cijelo vrijeme, iako smo kao mi zapadnjačka civilizacija, nama se ovaj koncept yin-yanga, to jest u svakom dobru ima nešto zlo i u svakom zlu ima nešto dobra. Taj koncept se pokušava plasirati kao onda objašnjenje svega. I da li je taj koncept točan? Da i ne. Da, u smislu nema tako dobrog čovjeka u kojem ne bi bilo nešto loše i nema tako loše osobe u kojoj ne bi bio barem trag onoga što je Bog stvorio tu osobu na svoju sliku. U tom smislu je točan. Međutim, na globalnom nivou, na razini svemira, on je potpuno pogrešan. Znači, nema ono ratovi zvijezda, ravnoteža u sili i tako dalje. Znači, to nije istina. Zato što je Bog, kaže, Bog je svjetlo i nikakve tame nema u njemu. I nama je najteže vjerovati da postoji osoba ili biće u kojem ne bi bilo ništa loše. Mi čak kad čitamo Bibliju, mi vidimo Božje loše osobine. Jeste primijetili to? Zato što je naš um baždaren tako da mi uvijek tražimo grešku, uvijek tražimo loše osobine. Jedna poznata glumica je rekla, veli, loše stvari su lakše za vjerovati. Bad things are easier to believe. Znači, jednostavno, mi lakše vjerujemo ako nam neko kaže da se dogodilo nešto loše, nego ako se nešto dobro dogodilo. Ali odakle onda zlo? Znači, ako je Bog svjetlo i nikakve tame nema u njemu, ako je Bog dobar, a to je njegova izvorna osobina, jedan fenomenalan čovjek, mladi, je došao koji je bio u svakom smislu blagoslovljen i najnapredniji u svojoj generaciji i uopće u svom narodu. Znači, njegova dostignuća, kad bi sad analizirali, vidjeli bi da bi to je neko kakav bi svatko htio biti. I onda je on došao pred Isusa i rekao, učitelju dobri. A Isus mu je rekao, zašto me zoveš dobri? Samo je jedan dobri.
Bog. Znači, to je jaka izjava, da je samo jedan dobri. A otkud onda zlo? Idemo malo vidjeti, stvari se opažaju po... Ako dođete kod nekog kući, jel? Ili ako dođete na neko mjesto za koje je on odgovoran, onda možete i malo vidjeti kakva je ta osoba bolja, jel tako? Recimo, kad se s nekim dogovoriš na kavi i sjednete u kafić, ta osoba se onda obično prezentira u najboljem svjetlu. Međutim, kad bi ti došao u neke druge situacije i vidio tu istu osobu, mogao bi vidjeti njezine loše osobine. E sad, ajmo vidjeti šta je ono što nas okružuje. Prva stvar, glad. Ne znam da ste svjesni toga, jer ovdje koliko god ljudi bili i siromašni i u situaciji da nemamo možda za osnovne stvari, to vam ni približno nije glad. Znači, ja sam bio u zemljama u kojima je glad i to je nešto sasvim drugo. Znači, mene je čovjek od 40 godina sa suzama u očima ovako rukovao se sa mnom dugo i zahvaljivao, jer smo ga izveli u nekakav mali restorančić na piletinu i on mi je rekao da je u mjesec dana ovo prvi put da je jeo meso. Mi danas možemo otići sa 15 kuna i kupiti piletinu i napraviti ručak, jel tako? Znači, mjesec dana čovjek nijednom to ne može sebi i svoje djeci priuštiti. Jedna trećina ljudi na zemlji je gladna. Jedna trećina, to je jako puno. I od te, a s druge strane, i individualno, znači razmislite o tome koliko mi hrane bacamo mi, ja, ti. A još osim toga postoji i organizirano bacanje hrane radi rušenja cijena, znači da se ne prodaju besplatno i tako, onda se žito, meso, stoka, mlijeko se proljeva ako je slaba otkupna cijena. Znači, hrana se baca u ogromnim količinama i istovremeno trećina stanovništva je gladna. Zar to nije zlo? Ratovi. Znači, nema ništa gore od rata. I brojke. Znači, koliko ljudi je izginulo samo u dva svjetska rata. To je, tu zastaje dah. Znači, ja znam da smo mi imali relativno nedavno rat i mnogi ljudi su imali, pretrpjeli gubitke, ali postojali su ratovi u kojima se onda dogodi svako zlo. Znači, nastupi glad, nastupi bolest, zaraza, siromaštvo, silovanja, kriminal, krađe. Sve je to povezano s ratom, jer rat podrazumijeva bezlađe. Znači, ako čovjek može dobiti dopuštenje od svoje države da ubija ljude, onda šta drugo ne bi smio raditi. Ja znam kad sam bio, ja sam se s 19 godina javio u gardu i onda najinteresantnije nam je bilo kako su neki normalni ljudi od 40-50 godina koji su dotad bili ono... normalni ljudi, oni su se počeli u ratu drogirati. Zato što ništa nije imalo smisla. I onda im nije, bilo im je svejedno, sutra mogu umrijeti i onda su prelazili granice. Zato što rat ruši sve granice. I rat je zlo. Zatim bolest. Imam neke statističke podatke, ali ne bih vas htio sad s tim zamarati. Ali milijuni i milijuni svake godine ljudi umru samo od raka. I uvijek je postojala bolest koju mi ne možemo izliječiti. Razumijete? Uvijek je postojala neka kuga. I onda mi nađemo lijek za tu kugu i onda dođe nova kuga. Onda mi nađemo lijek za tu kugu i onda dođe nova kuga. I uvijek je postojala bolest koju ne možemo izliječiti i koja je smrtonosna. Znači, koja dovodi do toga da ljudi umiru od nje. I vi znate, kad imate malu bolest, malu, znači u odnosu na to da umireš od raka, kada Asija ispriča da ne može stisnuti šaku, neko bi joj rekao, šuti, ono, dobro si prošla, jel? Međutim, to čovjeku, svaka bolest koja ga ograničava, koja ga boli, koja ga smeta, za njega je to strašan teret i strašno ga muči.
I znate i sami kad ste ono nekakve kratkotrajne, kada imate bolesti, pa vam se ništa ne da i sve vam nema smisla. Ja sam dosta plačljiv ono kad sam bolestan, onda samo grintam, prigovaram i tako dalje. Znači slabo trpim bolest. To je najbolji dokaz da nismo zamišljeni da budemo bolesni. Ovisnost. Znači, količina ljudi u svijetu koja je upletena u konzumiranje, preprodaju, proizvodnju sintetičkih i drugih droga je nevjerojatna. A količina mladih ljudi znači šta se događa kada samo jedna osoba je ovisnik po obitelji? Cijela obitelj je pogođena. Ekonomski, u svojim odnosima, znate i sami, ne moram vam to pričati, vjerojatno imate iskustva da ili poznajete ili ste bili u takvim situacijama, ali kada je neko ovisnik, recimo o heroinu, onda se čitav njegov karakter deformira. Znači čovjek ne može da ne laže. Čovjek laže, konstantno laže. I ti mu kažeš, gle, sad svi znamo da lažeš i uopće ne moraš lagati, pa ja sam te sad vidio da si bio u pekari, ne trebaš mi govoriti da si bio u Vodicama. I on kaže, ne, bio sam u Vodicama. I ti vidiš da je to izvan kontrole osobe, da ne pričamo o svim drugim još gorim i štetnijim stvarima koje prate ovisnost. Ali ovisnost je samo jedna od zala. Često puta sam upoznao, mi smo nekad radili sa ovisnicima i slali ih u komunu i puno, dok smo bili u tim godinama, recimo da smo se tek makli s ceste, kad nas je Bog skupio, onda smo nekako najviše smo imali na srcu da pomažemo ljudima koji su ovisnici, jel? Da ih skupljamo s ceste, da ih šaljemo u komune i tako dalje. I onda vi pričate s njihovim roditeljima. I roditelj se čudi, on veli, ja uopće ne znam kako je to moguće. Ja uopće ne znam kako je to moguće da moj mali ili moja mala, da je ona ovisnica. A tata cuga, a mama pije šaku apaurina. Razumijete? Samo druga vrsta ovisnosti. To mi je isti demon. To mi je ista stvar. Samo što je iz perspektive obitelji se čini ovo je neprihvatljivo, a ovo je prihvatljivo. Odeš u dućan i kažeš dobar dan, draga gospođa, i kupiš litru vina i popiješ i onda si majka pijan kući. I možeš svaku večer tako. Ali ne, sačuvaj Bože, biti narkoman. Jel razumijete da je to ista stvar stoji iza toga? Nesreća, depresija i onda bijeg od stvarnosti kroz traženje utjehe u tome. Čitali smo onu izreku onog glumca što sam vam čitao prije na jednom od početnih tema koji kaže droga nije moj problem. Moj problem je stvarnost, a droga je moj izabrani način da bježim iz te stvarnosti. Razvrat. Znači, jeste li primijetili kako moralne granice padaju? Jeste primijetili da je to? Da nešto što je sasvim sigurno svima bilo nenormalno, više nije nenormalno. Sad je to, čak si moderan i slobodouman ako to prihvaćaš. I znate šta, ta priča o ljubavi, sad ću to reći ovako, iako znam da se ovdje to i snima i bit će prikazano na internetu i slušat će i gledat veći broj ljudi, ali reći ću nešto. Ta priča o ljubavi, kao ako je ljubav, onda je ok. Ta priča nema kraja. Ja mislim da mi trebamo voljeti sve ljude. Kakve god oni imali sklonosti, probleme i s čim god se oni borili. Znači, nema veze s kojim problemima čovjek dolazi pred Boga. Bog mu može pomoći. I takvi trebaju biti kršćani. Ne osuđivati i ne odbacivati ljude, nego ih voljeti. Ali s druge strane, ako je ljubav opravdanje za bilo kakav seksualni odnos, pa onda recimo imamo, evo, ako se ova dva muškarca ovdje koji su na ovoj slici vole, onda šta ti imaš protiv toga da oni onda imaju spolne odnose i šta imaš protiv toga da oni imaju obitelj i šta imaš protiv toga da oni usvoje djecu, šta imaš protiv toga? Ali onda idemo dalje. Da li je manje moguće da se vole muškarac koji ima 27 godina i djevojčica koja ima 16 godina? Je li to manje prirodno ili manje moguće zamisliti da se oni vole? A ako se vole,
Šta ti imaš protiv toga? Zar ne? Pa onda idemo dalje. Pa ako imaš bratića i sestričnu koji se vole, šta ti imaš protiv toga da onda oni sklope brak i da imaju svoju djecu? Neko će reći, ali iz toga može genetski biti problema sa njihovom djecom. Pa kakvi će genetski tek biti problemi od ovoga što sad prije toga pričamo? Pa onda idemo dalje. Jel razumijete da nema kraja tome? U tim naprednim zemljama koje mi sada nasljeđujemo, kao što je Nizozemska, tamo je najnormalnije legalizirana politička stranka pedofila, koja se bori za to da se legalizira pedofilija. Ali moramo reći koja je to granica pedofilije. Ako znamo da u starim kulturama su se djevojčice i djevojke udavale najnormalnije s 15 godina ili sa 14 jer su dobijale mjesečnice sa 12 i 13 godina. I ko je taj koji će onda staviti nekakve granice i reći ovo da, ovo ne, ovo je, osim ako bismo se možda vratili na Božju riječ pa pogledali šta u njoj piše. Jel razumijete da ta priča o ljubavi ne drži vodu? Jer neko može reći, pa ja više volim svog kućnog ljubimca nego ljude. Oni su loši, zli, povrijeđuju me. Ja volim svoju macu. Ja ću se oženiti za macu. Nemojte se smijati, zato što ćete jako brzo biti u prilici da čujete takve priče. Znači, razvrat koji je došao nema kraja. Ali gledajte gdje se on događa. On vam se uvijek događa tamo gdje je društvo doseglo svoj vrhunac u civilizaciji. Tamo gdje je medicina, znanost, građevina, edukacija, gdje su dostigle visoku razinu. Tako je bilo uvijek. Znači, Grci su u jednom trenutku eksplodirali sa svojom naobrazbom, eksplodirali su sa svojim dostignućima, bili su, ono, dan danas čitamo Grke. Znači, izvozili su svoju kulturu, njihov jezik je bio kao danas engleski. Zatim su i vojno porobili, pa je Aleksandar Makedonski osvojio pola postojećeg svijeta. I onda kad više nisu znali šta bi od sebe, jel razumijete? Onda je poslije toga svaki general uz ženu imao i svog dječaka. Pa pogledajte Rimsko carstvo, koje je bilo vrlo rigidno, vojničko carstvo, disciplinirano, radilo se na tome da se drži reda i tako dalje. I šta se dogodilo nakon toga? Nakon što su osvojili cijeli svijet, izgradili ceste, vodovode i tako dalje, nakon toga su krenuli sa orgijama. Jer više nisu znali kud bi sa sobom. I ako gledamo današnju Ameriku koja je vrhunac civilizacijskog dostignuća, onda ćete vidjeti šta oni izvoze. A mi to kao mali tulipani idemo za njima i mislimo kako evo konačno i mi napredujemo od našeg zatucanosti i tu na Balkanu. Ali u nekim stvarima ih uopće ne treba slijediti. To sam malo ljut na to sve pa sam se zadržao. Silovanje. Znači, mi to pročitamo u novinama i samo preko toga, ali kako je odvratno, kako je odvratno da muškarac koristeći svoju fizičku snagu i mogućnost da svlada ženu, da je prisiljava da s njim ima najintimniji mogući odnos na silu. Zato nije odvratno. I svijet je pun toga. I kad bi se moglo sve iskreno pričati, onda bi se mi zaprepastili koliko je zapravo zlostavljanja čak i u obiteljima. Sad će neko reći, pa kakve veze ima starost s tim? Pa ima veze. Starost vam uopće nije prirodna. Znate? Starost je neprirodna i smrt je neprirodna. Do nekog trenutka u našem životu stanice se samo obnavljaju i uvijek se iznova pomlađuju. I iz nekog razloga samo u određenom trenutku to staje i naše stanice počinju odumirati. Znači, ako bi taj proces samo se nastavio, mi bi mogli živjeti i funkcionirati vječno. Ali starost, smrt, bolest i sve ovo što pričamo je posljedica toga što smo se mi isključili iz Božjeg života. Znači, mi smo kao zvučnik koji je isključen iz struje i ti na njega možeš sad staviti tu vazu sa cvijećem, ali on ne pušta nikakvu muziku. Jer više ne služi svrsi. Nije povezan sa izvorom onoga koji mu daje svrhu. Ogromne su brojke. Neću vam sad govoriti statistike nekakve, ali
ogromne su brojke, osobito mladih ljudi koji ne vide smisla i onda počine samoubojstvo. Ja mislim da nema ništa tragičnije. I Biblija nam kaže ovako, budite trijezni i bdite, vaš protivnik đavao obilazi kao ričući lav, tražeći koga da proždere. Oduprite mu se čvrsti u vjeri, znajući da vaša braća po svijetu podnose iste patnje. Znači, ono što nama Biblija nudi kao odgovor je da kaže da postoji naš neprijatelj. Đavao. I ako vi dođete u nečiji stan i vidite ovakav stan, onda ćete vi imati svoje mišljenje o njemu, jel' tako? A ako vidite ovaj svijet u kojem ima sve ovo što sam sad nabrojao, glad, smrt, samoubojstvo, ovisnost, razvrat i sve ostalo, ako to sve vidimo, onda moramo zaključiti da onaj koji je šef ili bog ovog svijeta, da mora biti zao. Znači, ako je to Bog, sad vas moram ja malo šokirat, znači, ako je to Bog, onda je zao. Onda nije dobar. Se slažete sa mnom? Znači, kad pogledamo ovaj svijet i vidimo toliko zla i ovo sve razoreno, onda moramo zaključiti da Bog tog svijeta ne može biti dobar. Inače, tako ne bi izgledao taj svijet. I to je točno. Jer ovako kaže u Bibliji, ako li je zastrta naša radosna vijest, zastrta je onima koji propadaju, onima kojima je Bog ovoga svijeta oslijepio nevjerničku pamet. Znači, vidimo da Biblija razlikuje Boga svemira i Boga ovog svijeta. I taj Bog ovog svijeta je naš neprijatelj koji ima mnoga različita nadimke, a ne znamo njegovo ime. Jedan od njegovih nadimaka je đavao ili Sotona, vrag, kako god hoćete. I drugi tekst koji kaže ovako, znamo da smo mi od Boga i da je sav svijet u vlasti zloga. Sav svijet u vlasti zloga. Znači, to je nešto što nam je, što vam može biti sad čudno. I ja bi ovdje napravio pauzu. Volio bi se pomoliti za to da nam se otvore, kaže da je oslijepio nevjerničku pamet, da ne možemo vidjeti nešto. To znači da kada nešto ne možemo vjerovati, a to je istina, da postoji zasljepljivanje. Ali isto tako, hvala Bogu, postoji i prosvjetljivanje. A to je da Duh Sveti nama otvara oči i da nam pomaže da vidimo stvari. I volio bih da se zato pomolimo prije nego što idemo dalje. A nakon što se pomolimo, Vanko će nam ispričati svoju priču o tome na koji način je njega Bog oslobodio od ovog gospodara ovog svijeta. Može? Evo, Oče, mi dolazimo k tebi i molimo te u Isusovo ime da nas zaštitiš danas večeras ovdje od zloga i da otvoriš naše oči, da nas prosvjetliš, da nam otvoriš oči da možemo jasno vidjeti sjajnu radosnu vijest Isusa Krista. I zahvaljujemo ti unaprijed za sva ova čuda koja činiš među nama i što nam pomažeš da možemo biti na tvojoj strani. Amen. Evo, Vanko, možeš doći. Može. Dobro večer. Drago mi je vidjeti ovako puno ljudi i sretan sam što mogu ispričati svjedočanstvo svoje životno za ono što je Bog napravio u mom životu. Ispričat ću i kratko za ono što je ovaj neprijatelj o kojem ja sam pričao, đavo, napravio nekad prije i kako me Bog izvukao iz toga. U kratku, za one koje me ne znaju, zovem se Krševan Zuban, zovu me Vanko. Trenutno živimo u Primoštenu, supruga, ja i četvero djece. Radim u Šibeniku u Zelenilu, u komunalnoj firmi. Radim sa pilama, radim posao koji volim, uživam, lijepo mi je i lijepo mi inače u životu, tako da od tud krenem. Ali ovako, moja priča kreće ovako. Rođen sam 73. godine u
Osijeku. U jednoj, recimo u ono vrijeme, dobro stojećoj obitelji. Znači, roditelji su bili intelektualci. Nije se ništa posebno živilo, ali živilo se sa jednim onako malo boljim standardom nego ostatak stanovništva, pa smo preselili u Zagreb. Da vas puno ne davim sa pričom, nekakav apsolutno normalan život. Moji su bili, znači službeno su bili iz katoličkog opredjeljenja, znači vjerovalo se u Boga. U obitelji na neki način za Uskrs, Božić i tako u tim nekim situacijama to se poštovalo. Međutim, ja sam od malena volio sam nekako izlaziti iz okvira, ići van u neke situacije koje su me posle dovele tamo gdje su me dovele. U Zagreb, doselili smo onda u Zagreb iz Osijeka, tamo smo završili školu, osnovnu, pa srednju. I sad već na početku srednje škole jako brzo sam počeo izlaziti. Znači već negdje sa 14-15 godina, možda i već i ranije, na 14-15 godina mi smo počeli jako, jako žestoko živjeti. Znači jako žestoko, jako rano, puno prije toga smo počeli već i pušiti i piti i izlaziti van. Znači sa 14-15 sam se čak zaposlio. Znači počeli smo raditi kao mladi momci u nekakvom klubu koji je sad kao, pa ne znam kakav bi bio, recimo kao Hacienda možda. Znači noćni klub, na Šanku smo tamo radili, ušli smo u jedan krug gdje smo imali jako, jako puno novaca, jako mladi i počeli smo družiti sa starijim ljudima i na neki način nam je to bila ulaznica u svijet zabave, droge, promiskuiteta, noćnog života i svega što ide uz to. Znači, onda idu godine 14, 15, 16. Naravno, kako to ide, tu su se stvari zaoštravale. Puno smo izlazili, puno smo više izlazili nego što smo bili kod kuća svojih. Škola je jako teško išla. Znači, sa nekakvih 16-17 godina jako puno smo počeli cure mijenjati stalno, svakakve. I počeli smo uzimati malo onda i teže droge. I sjećam se da negdje u isto vrijeme kad smo počeli probavati halucinogene droge, počeo sam sa prijateljem malo i proučavati knjige koje su okultne bile. I tu je bio nekakav okidač od gdje su se otvorila vrata, kuda sam dalje ja krenuo, odnosno ja vjerujem da me ovaj o kojem pričamo zli uveo u svoju priču. To je bilo sa 17 godina. U tome svemu počeli smo, ne znam kako bi vam ja to objasnio, brijat. Zaluđeni smo bili nekim situacijama, halucinira. Do te mjere da sam ja onda potpuno, kako kažu ljudi, otišao sa uma. I znam da je bilo je pred moj 18. rođendan, bilo je proljeće. To je tako je me nešto gonilo u meni. Znači, bila je situacija da je već danima slabo smo spavali, komunicirali, mislili smo da smo nad ljudi, da svašta možemo, da imamo moći nekakve. I ja znam da tu noć jednu, ispričavam detaljno, samo da vidite o čemu se radi, da tu noć nisam spavao i da su mi došle misli da trebam spavati sa svojim sestrom. I da sam ja otišao u njenu sobu. I to sam ispričao i ona je rekla, dobro, daj, samo ti odi ti leć malo. Ja, to. Međutim, ja nisam mogao spavati. Mene je to gonilo. Ja sam prije nego što je svanulo, ja sam krenuo vano, buko sam se svoju kožnu jaknu, brzo krenuo i gonilo me na Sljeme. Sljeme je najviši vrh iznad Zagreba. Znači, to je Medvednica, jedno brdo koje je iznad Zagreba i tamo je najviši vrh. I ja sam samo gonilo me tamo, odi, ja sam se tamo počeo, znači došao sam autobus, tramvaj, žičara, došao sam na vrh Sljemena, ludio, ja se tog sjećam kao da je jučer bilo. I hvala Bogu da mogu ovo pričati sad ovako, jel? Slobodan. I međutim, u trenucima, kad sam se počeo penjati gore, počeo sam ludit, počeo sam trgati odiću sa sebe, potpuno sam sve strgao sa sebe, potpuno sam gol bio gore na Sljemenu. I u jednom trenutku, valjda vičem, vrištim i sretim nekakve planinare. I ti planinari me pitaju, pa momak, šta radiš? Ja sam im ispričao nešto da moram.
Šta, jel? Su rekli, dobro, dođite s nama. Onda su me oni negdje sklonili u Šestinski Lagvić i prvo što sam se probudio na psihijatriji na Rebru, takozvanoj podmornici u Zagrebu. U podrumu, rešetke vani, za svoj 18. rođendan, mislim da je Uskrs bio onda, nemam pojma, i dolaze mi roditelji, ja pojma nemam šta se događa. Ovi me vežu tamo, ja hoću van izaći, idem ja van. Di ćeš ti van? Onda me vežu u luđačke košulje. I to je trajala borba s njima danima. Oni su me vezali ovako, onako, ja sam htio van, dok me nisu nekako potopili. I ja sam ušao u to, recimo, kao nekakav normalan mladić. Onda je krenulo to zaluđenje. Izašao sam od tamo nakon mjesec dana potpuno potopljen čovjek. Ako znate one ljude koji hodaju onako po gradu, ili ih vidite, znate takve, potpuno, znači šaku tableta bi pio, ono što bi ja radio, da bi se probudio ujutro, otišao bi na kavu, onda bi se vratio kući, onda bi buljio televiziju, onda bi išao spavat, onda bi imao 90 kila za par mjeseci, ništa. Znači, mozak, ništa, ne funkcionira. Šake tableta pijem i to je to. I tako je život mu išao dalje. Oni su mi dali dijagnozu. 297 ili poslije bila neka F14. Znači, dijagnoza je šizofrenija. Znači, baš prava šizofrenija. I onda je krenuo taj neki moj put u tome svemu. Malo po malo su oni mijenjali terapije, ovakve, onakve. Pa su kao krenuli neki izlasci iz toga, pa bilo kao nešto malo bolje, pa sam počeo malo se socijalizirati, izlaziti u svijet. To vam sve pričam u godinama, to je prošlo već godina dana od toga gdje sam se ja počeo socijalizirati. Pa onda još jedna godina kad bi počeo raditi nešto, našao bi neki posao. Pa onda još jedna godina sam možda počeo nekakve cure imati. Međutim, onda u nekom trenutku mi je bilo nešto malo kao bolje, sjećam se, kao. Bio bi normalan, znam da sam bio normalan kao, ali u svakoj situaciji koja bi bila malo teža, odmah hrpe tableta. I nekako opet sam ja nanjušio opet taj svijet droge u svemu tome. Sa nekakvih, koliko je to bilo, 22-23 godine. Ali onda nije bilo onako zezanje, nego smo ga onda još žešće krenuli nego prije. Znači, uz sve te terapije koje sam pio, onda smo krenuli po tehno partijima hodat. U sve to vrijeme sam radio putovat po Hrvatskoj i van, ja mislim da smo išli strašno, onako, u naponu snage, mi smo znali po 2-3 dana ne spavat, šake te droge smo jeli, pili svega toga, to su bile ogromne količine, baš ogromne količine, sa svim, ću ovako otvoreno pričati, sa svim smo se drogirali, znači sa tim amfetaminima, sa ekstazima, sa kokainom, sa speedom, sa heroinom, sa svime što nam je došlo pod rukom. Kako sam radio na šanku, onda u to vrijeme jako veliki troškovi su to bili, onda normalno da mi je bilo smisleno da počnem i prodavati drogu. Nisu to bile neke ogromne količine, ali dosta velike, znači 100, 200, 300, 500 komada, mi smo to imali uvijek od sebe, prodavali i čudom Božim, evo, nisam nikad u zatvoru završio, evo, baš čudom Božim. I to je tako trajalo opet par godina je trajalo, znači onda su meni počeli ti valunzi jedni unutarnji, ja bih volio da imam vremena sad to sve ispričati, ali to su bile strašna stanja. To je bilo tih onih visokih stanja pod svim tim drogama, izlascima i svemu, dok kad bi se vraćao u kuću, to bi bile takve depresije, to bi bio takav očaj. To je takvo strašno stanje gdje više ništa nije moglo pomoći. Znači, onda sam već godinama sam hodao na rubu da sam razmišljao stvarno se ubijem. Ono, jako, jako često bi razmišljao da se ubijem. Jako često. Jako često. I sad sam siguran da je milost Božja da se nisam ubio. Razmišljam da bi mogao skočiti po tramvaj, da bi mogao se baciti sa zgrade. Strašno, to su bili tako duboke rupe depresije. Nikako ne bi mogao iz toga van izaći, nego bi onda normalno opet išao se drogirati. Jel onda na neko vrijeme prestanu te stvari. I tako je to trajalo dok mi nisu počeli moji prijašnji prijatelji propovijati evanđelje. Znači, momci koje sam iz kvarta znao, počeli su mi govoriti o Isusu. A ja sam znao da su oni bili barabe isto kao ja. Znači, isto su bili na cesti, isto su se drogirali, iste su stvari radili.
I onda su oni odjednom su se promijenili. Ja sam vidio, ja sam vidio sto drugčiji ljudi. Da to oni su bili drugčiji. Oni više nisu živjeli kao ja. I svaki put kad bih sreo, bi mi počeli govoriti o Isusu. I naravno, ja sam odmah to odbacio. Ja sam rekao, da šta ćete vi meni govoriti sad tu? Ja sam cijeli život katolik i pustite me na miru. Pa bi oni bili uporni, pa su mi opet počeli govoriti o Isusu. Ja sam rekao, ma daj, ajde, daj, sad vi popovi, sveci i tako. Vrijeđanja svake vrste. Međutim, u te moje rupe velike su bile sve veće i veće, dok ja u nekim trenucima nisam stvarno pristao da mi pomognu. Odnosno, da mi Bog pomogne kroz njih. Jer Bog govori kroz ljude. To ću morat naučiti. I u jednom trenutku sam pristao otići na kršćanski sastanak, koji je bio možda u ovakvoj prostoriji, malo manjoj. Ljudi su sjedili, ja sam malo došao onako cijeli tamo stisnut, kao kad dođeš prvi put negdje na neko mjesto. I znao sam moj problem i to mi je bio problem isto. I onda smo na kraju sastanka tog smo sjedili i bio je nekakav dogovor, ajde idemo se pomoliti, kao pa ajde, šta, sve što si probao, idemo se pomoliti Bogu da ti pomogne. I nas je bilo troje četiri, ja se sjećam od tog trenutka kad sam ja prvi put na taj način svoju molitvu Isusu izmolio, prvi put tako nekako iskreno, u toj atmosferi, ja sam siguran da je onda u tom trenutku Bog počeo ulaziti u moj život. Pomolili smo se Isusu, ja sam nastavio sam dolaziti, slušati Božju riječ. Od slušanja Božje riječi vidio sam da mi je postalo malo bolje, bistrije u glavi. Počeo sam čitati Bibliju. Kad sam otvarao Bibliju, pa sam rekao, pa vidi ovo. Ali još uvijek sam nosio te svoje utege, te repove svoje koje su mi vukli. Ja sad znam da sam bio psjedno čovjek. Znači, ne samo da sam imao probleme, nego baš ovo što ovdje piše. Znači, u vlasti zloga. I bila je jedna molitva na Borongaju, tamo na mjestu gdje smo se skupljali, molitva za oslobođenje moje. I ja se znam, siguran sam da me Bog tada oslobodio. Znači, baš me oslobodio od demona i od tog trenutka poslije toga me je Bog ispunio Svetim Duhom. I to je jako, jako se sve brzo događalo u par dana. Ja se sjećam da se moj život tako brzo transformirao. Tako brzo. Ja sad da sam ovo dugo pričao kakav sam bio, ali ovo je sve bilo stvarno u par dana. U par dana je Duh Sveti ušao u mene. Počeo sam ponovo osjećati radost i oduševljenje životom. Počeo sam, socijalni kontakti su bili nikakvi moji, ali ja sam sam hodao s Bogom. Ja se sjećam ko jučer, što je bilo je snijeg u Zagrebu. Ja sam trčao po Zagrebu, klizao se, vikao od oduševljenja što sam upoznao Isusa. Upoznao sam Isusa, nešto novo se događalo. Ne samo Isusa upoznao, neku nadu sam opet dobio. Vidi opet ono, nisam više lud, nisam više ovakav, nisam više, nema više onih depresija, pa šta je ovo? Onda bi sretao ljudi, onda su rekli, ovo sad je tek poludio. A sad je tek poludio, to su mi stalo govorili. Ali onda kad sam nekako vidio da je to stvarno Isus, stvarno, Bog mi je dao milost da sam zgrabio tu Božju riječ koja mi se objavila, Bog me oslobodio, Bog mi počeo govoriti na neki način, počeo me čistiti od svih tih gomile stvari. U kratko razdoblje, vrlo brzo sam prestao pušiti, piti, izlaziti, trošiti te ogromne količine novaca. Društvo je na neki način Bog odsjekao, dao mi je nove ljude. I to vam je sad, to nije bilo sad da ja pričam nešto pa evo prije par godina. To je već sad 18 godina prošlo. Ja to pričam od prije 18 godina. I hvala Bogu da mogu pričati, jer ovo meni sad, ja se prisjećam ovoga, ja nažalost zaboravim sve ovo. Nažalost. Ali ovako kad pričam, onda to budi meni zahvalnost, zato što se sjetim di sam bio i kakav sam bio. I Bog mi je potpuno transformirao život. Znači, u tim početcima oni su bili tako intenzivni, oni su bili tako jaki. Ali počeo jedan novi život, počeo jedan odnos sa Bogom. Ja sam poslije bi došao kod te psihijatrice kod koje sam dolazio se savjetovati, pa su mi bile nekakve, to su bile čudesa, bile su nekakve krize, i onda opet nakon par mjeseci bilo teško, a već sam joj pričao, sva te priča, ja sam njoj pričao sa svjedočanstvom. I rekao sam da ću prestati piti lijekove. I onda sam došao opet za par mjeseci i rekao, joj, dajte mi, molim vas. A žena mi je ovako rekla, pazite, psihijatar, ovako mi je rekla, pazi, pa daj, ajde probaj još malo, kad si uspio. I ja sam čuo onda, i od tada više nisam pio nikad lijekove, nikad. I hvala Bogu, dan danas ne pijem nikakve lijekove. Ni za glavobolju ne pijem, jer pa ako me Bog od ovog oslobodi, onda vjerovatno može od glavobolja raznih. Jel? Jer Bog je divan. Bog je divan. Ja sad nakon 17-18 godina hoda s njim, kad se sjetim ovih stvari, sjetim se di sam bio, ali nije to sve. Meni je Bog
Meni Bog tako ispunio život radošću, tako mi je ispunio život ljubavlju, tako mi je ono, tih par godina prvih kršćanstva, tih svi novi ljudi, život u nekakvom novom zajedništu, u odnosima koji su krasni, koji samo možeš onako sanjati. Znači, ono, kad si sanjaš kućicu od cvijeća, ali tako kad si mali. Pa mi je Bog poslije dao mi obitelj, dao mi je nešto što nisam ni mogao ni vjerovati u tim trenucima, ću ikad imati, dao mi je ženu. Pa sam se jako bojao da neću moći imati djece. Ja. To je sad, mam, svjedočim, baš mi je to bio strah. Ja. Nakon svega toga što sam prozivio, sam rekao, sigurno neću moći imati djece. Evo, za sad imamo 4 djece. Male. Hvala Bogu, jer Bog je velik. Bog. Bog nema granica. On nema granica. Ja vam to svjedočim. Mi smo krenuli na naš put za Isusom i suprugu. Ja smo se odlučili slijediti njega i slušati njegov glas, jer nam je to donosi takvu radost u životu i to je nešto najljepše što može čovjek uopće doživjeti. Dok je ovdje na zemlji, mi smo krenuli iz Zagreba na taj put, došli smo ovdje u Šibenik, došli smo ovdje služiti Bogu, pa onda sad smo na neko vrijeme u Primoštenu. Tamo isto molimo Boga da nas vodi dalje i Bog nas cijelo vrijeme blagoslivlja, stalno nas blagoslivlja. I poslovima, uvijek imamo posla, uvijek imamo sve što nam treba. Ono, Bog je divan, brine se za nas, za našu djecu se brine, uvijek se brine da nam da krov nad glavom, da nam da hrane koje nam treba, da nam poslove, da možemo zaraditi za kruh, da nam odnose svakakve, da nam smislen život, da naš život ima smisla sada. E, zdravlje, bravo, zdravlje, da, je, evo, zdravi smo, hvala Bogu svi. I tako, sad ovo je nekakva moja priča, ali ja sam htio samo za Isusa posvjedočiti da je naš Bog je veliki Bog. Naš Bog je veliki Bog, naš Bog je moćan Bog. I naš Bog ima silu. I sad ona sila o kojoj mi čitamo u pismu, da o kojoj piše u pismu, ta ista sila je danas prisutna. I za Bog, za svakog od nas ovdje ima svoju priču i svoje stvari koje hoće raditi i koje želi raditi i promijeniti nam život. I on kaže da nam život hoće ispuniti ljubavlju i dobrotom. I da ima za nas, odnosno za svakoga od vas, da ima planove mira, a ne nesreće. Da ima dobre planove za svakog čovjeka. Eto, ukratko, ne bi više. Mogu bi sad još tu pričati svašta, ali neću više. To je to. Onda neki ljudi kažu, ali njemu je to i trebalo. Jel' tako? I onda kaže, a vi uvijek imate ta nekakva, te neka radikalna, te neke ekstremne priče. Ali znate zašto je to potrebno? Zato što ako Bog može učiniti to, onda može i riješiti tvoje puno manje probleme. To je ohrabrenje. Znači, ako Bog može riješiti šizofreniju, onda može riješiti i depresiju, jel' tako? Puno lakše. Vi znate da je medicinski, da vam niko neće reći da možeš ozdraviti od šizofrenije. Šizofrenija je neizlječiva bolest. Šizofrenija se može zaliječiti uz uvijek trajno primanje medikamenata. Ali onda kada liječnik, psihijatar vidi promjene i kad te promjene traju, ne znam, 18 godina, kad kaže više ne trebaš dolaziti po te injekcije, ja ti to ne mogu napisati jer to u našoj struci nema, ali tebi to ne treba. Zar nije to jedna velika slava Isusu Kristu? Jel tako? I zar nije to onda ohrabrujuće da možemo vjerovati da može i puno manje naše probleme riješiti? Dobro. Ovo je jarac. To nije đavo. I najveći problem je u tome što kad se kaže đavo, onda ljudi razmišljaju o nekoj spodobi koja ima rogove, rep, plameno crvene boje ili crne neke, jako ružna osoba. Znate, kao vještica. Znate kako izgledaju vještice? Vještice mogu izgledati kao manekenke. Ne znam je li to znate. Ne izgledaju vještice ono da imaju čir na nosu, velike, ružne, stare i grbave. Znači, to je samo u bajkama tako. Tako ni đavo nije neka ružna jarčina, nego ćete vam sad pročitati da vidite u Bibliji ko je to, o kojoj osobi mi pričamo. Znate da svaka priča ima zlikovca, ali tako? Svaka dobra priča mora imati onu zlu osobu koja je autor zla koje se događa. Riječ Satan hebrejski znači protivnik, suparnik ili tužitelj.
Diabolos grčki znači lažljivac ili varalica. Dakle, to nisu imena, to su nadimci. Znači, Biblija čak ne želi niti njega oslovljavati po imenu. I naš narod kaže ne zovi vraga. A mi večeras ovdje ne zovemo vraga, nego zovemo Isusa i raskrinkavamo vraga. Zato da bi u vašim životima i u mom životu i u svakome od nas ovdje, da bi moglo doći svjetlo, a tama se povući. A onda ćete vidjeti kako ćete plezati od radosti i uživati u Božoj ljubavi. Znači, to su samo opisi onog što on radi. Dakle, šta on radi? On je naš protivnik, on nas optužuje, on laže i vara ljude. Imamo knjigu u Jobu. Knjiga o Jobu je knjiga koja bi vam, prva tri poglavlja vam mogu objasniti o čemu se radi. U Bibliji nalaze se negdje po sredini Biblije. Kaže ovako, jednoga dana dođu sinovi Božji da stanu pred Jahvu, dakle pred Boga, a među njima pristupi i Satan. Jahve tad upita Satana, odakle dolaziš? Evo, prođoh zemljom i obiđoh je, odgovori on. Znači, imamo jednu sliku koja nam, ne sliku, nego izvještaj, da se u duhovnom svijetu, da su to nadolazi pred Božje prijestolje. I on ga pita, di si bio? Veli, bio sam na zemlji. Tamo sam obilazio. Šta čovjek obilazi? Šta vi odete obići? Jel' tako? Masline, ono što je vaše. Ne ideš obilazi tuđe. Tuđe ideš krast ako već ideš u tuđe. Jel? Ali ne ideš obilaziti glad. Sljedeći tekst u Izaiji kaže, kako pade sa nebesa svjetlo nošo, sine Zorin, kako si oboren na zemlju ti vladaru naroda. U svom srcu si govorio, uspeću se na nebesa, povrh zvijezda Božih prijesto ću sebi dići. Biću jednak višnjemu, a struši se u podzemlje u dubine provalije. Znači ovdje vidimo da ga Biblija naziva svjetlonošom. Ili Lucifer. I da ga, da je njegov glavni grijeh bio taj što je želio sebe izjednačiti sa stvoriteljem, sa svemogućim Bogom. I da je to postao uzrok njegovog pada. Čitamo dalje. U Ezekijelu, opisano kroz tirskog kralja, kroz jednu simbolički izvještaj. Gle, ti bješe uzor savršenstva, pun mudrosti i čudesno lijep. Znači, čudesno lijep. Ne ružan, ne rogati jarac. U Edenu u vrtu Božjem ti življaše resio te dragulj, svaki sard, topas i dijamant, krizolit, oniks i jaspis, safir, smaragd i zlato. Dakle, bogat. Operira bogatstvom i nudi bogatstvo. Sjećate se šta je rekao Isusu u pustinji, u onoj kušnji? Sve moje, sve ću ti to dati, samo mi se pokloni. Načinjeni bijahu bubnjevi i frule na dan ti rođenja, bijehu pripravljeni. Postavih te kao raskriljena keruba zaštitnika. Kerub, kerubim ili kerubi su vrste anđela sa tri para krila koja stoje neposredno do Božjeg prijestolja kao zaklanjači i zaklanjaju Božje prijestolje. Znači, svi koji se klanjaju prema Bogu i prema Božjem prijestolju, klanjaju se u pravcu njih koji zaklanjaju. I to je postalo zamka za jednoga od njih da poželi prisvojiti to sve slavljenje i obožavanje i da izjednači svoje srce i svoje prijestolje s Bogom. Postavih te kao raskriljena keruba zaštitnika, bio si na svetoj gori Božjoj, hodio si posred ognjena kamenja, savršen bješe na putima svojim od dana svojeg rođenja, dok ti se u srcu ne zače opačina. Obilno trgujući napuni se nasiljem i sagriješi. Zato te zbacih sa gore Božje, istrgoh te kerube zaštitniče i sred ognjenog kamenja. Srce ti se uzoholi zbog ljepote tvoje, mudrost svoju, a ne mari zbog svojeg blaga, na zemlju te bacih. Znači vidimo da je onaj koga mi zovemo Lucifer, đavo, vrag, Sotona ili kako god hoćete, da se radi o anđelskom biću najvišeg ranga, iznimne ljepote, savršene mudrosti, velike moći, ogromnog bogatstva i uopće moći šta on sve može učiniti. I da je ta osoba srušena gdje? Jel vam postaje jasno zašto nam zemlja izgleda ovako?
Sljedeća stvar. Njegov rep pomete trećinu nebeskih zvijezda i surva ih na zemlju. Sad ćemo vidjeti ko su te zvijezde i šta to znači trećina. U to se zametnu rat u nebu, koji je Mihael sa svojim anđelima morao vojiti protiv zmaja. Zmaj i njegovi anđeli prihvatiše borbu, ali je ne mogoše izdržati. I mjesta za njih više nije bilo u nebu. Bješe zbačen veliki zmaj, stara zmija, koja se zove đavao, Sotona, zavodnik cijelog svijeta, bješe zbačen na zemlju i bijahu zbačeni s njim njegovi anđeli. Znači, na našoj zemlji, na ovom planetu, je zbačen sam Sotona zajedno sa svim svojim anđelima koje mi nazivamo danas demoni. Znači, demonski svijet je srušen iz anđelskog svijeta i boravište mu je ovaj naš svijet. Kako to? Zašto baš naš? Što nisu išli na Mars? Je li tako? Kaže da mu je jedno od imena stara zmija ili zmaj. Ajmo vidjeti koja je to stara zmija. Zmija bijaše lukavija od sve zvjeradi što je stvori Jahve Bog. Ona reče ženi, zar vam je Bog rekao da ne smijete jesti ni s jednog drveta u vrtu? Koja je to stara zmija? Ona stara, iz postanka. Znači, ljudi moji, priča koju mi prepričavamo svoje djeci i tumačimo da je u Bogu, da je bio jedan vrt, pa su tamo bili Adam i Eva, pa je bilo jedno tamo stablo, pa je bila jabuka, pa onda je došao poskok, pa je rekao Evi, aj pojedi jabuku, pa Eva pojela jabuku, pa dala pola jabuke mužu i evo nam svih ovih problema. To je glupost. To nije bilo tako. To su sve simboli. Nije bio poskok, nego je, evo vam ko je bio poskok, sad smo čitali. Zmaj ili stara zmija, kerub raskriljeni koji je iz Božeg prijestolja zbačen na zemlju. Ali nije imao vlast na zemlji. I šta je predstavljao taj plod spoznaje dobra i zla kojeg se nije smjelo ubrati? On je bio kušnja da li će i naš svijet se pridružiti nebeskoj pobuni. Znači, trećina svijetova se već pobunila protiv Božje vladavine, jer Sotona je optužio Boga da je tiranin. Da zato što je najveći i najsnažniji, jer ima moć veću od ostalih, da tjera sve druge da mu se klanjaju, da ga vole, tjera da ga vole i da moraju slušati. I sad zamislite da smo mi prisutni i slušamo taj dijalog. Dolazi tužitelj i kaže, Bog je tiranin, on sve radi na silu, zato što je moćniji od nas, zato nas prisiljava da ga obožavamo i da svi moramo raditi ono što on hoće. A ja se zalažem za slobodu, da svi radimo što god hoćemo. Jeste za mene ili za njega. I sad zamislite da prva stvar koju nakon toga napravi Bog je da ga uništi. Kao što mnogi mene pitaju, pa šta ga odmah nije uništio? Šta bi svi ostali mislili? Evo, upravo si potvrdio ono za što si bio optužen, je li istina? I zbog toga, iz ljubavi prema svakom stvorenju, se Bog opredijelio na jedan mučan, strpljivi, dugotrajni scenarij koji će ga koštati smrti i muke na križu zato da bi cijelom svijetu raskrinkao tko je đavo, a tko je Bog. I da bi nam omogućio da mu možemo, čak i ako on za nas umre na križu, da ga možemo pljunuti u lice i kažemo nećemo te. Nije zloupotrebio svoju silu i moć nad nama. Zato što Bog želi da slobodnim izborom izaberemo njegovu vladavinu. Međutim, mi se rađamo u vladavini ovoga svijeta. Nema vam to veze, ljudi, u kojoj ste se obitelji rodili. Jeste li u Partizani ili ste Ustaše? Jel me razumijete? Nema vam to veze. Da ste u Grčkoj, bili bi pravoslavci. Evo imamo tu našeg Georgosa. No, to je normalno, to je tradicija u kojoj si rođen. Ako si rođen, ne znam, u Saudijskoj Arabiji, bit ćeš musliman. Ako si rođen u Bombaju ili Mumbaju, bit ćeš Hindus. Negdje dalje bit ćeš budist. To ništa ne znači. To ništa ne znači. Nisi izabrao gdje ćeš se roditi. Nisi zato što se rodi u Hrvatskoj, nisi odmah kršćanin. Rađaš se kao i drugi, svaki drugi stanovnik svijeta. Pokvaren i grešan i na strani Boga ovoga svijeta. Na njegovoj si strani, u rođenju. Ma kako te se dobro odgajalo? Isus donosi kraljevstvo Božje koje glasi ovako.
pređite na moju stranu, vratite se natrag. Sotona nikad ne bi dobio moć nad zemljom da mu nije dao čovjek, jer je nama dana vlast nad ovim planetom. Mi smo bili stvoreni na Božju sliku da njime upravljamo. Samo jedna stvar nam je bila uskraćena. Samo jedna. A to je da damo Bogu vrhovnu vlast. Razumijete? Samo Bog je morao biti Bog nad nama i mi bi i dalje bili u Božje ime upravitelji ove zemlje, upravitelji mora, upravitelji šuma, svih, čitave prirode, svih životinja. Ali onog trenutka kad smo se mi pobunili protiv Boga, sad i nas pas grize. Jel razumijete? Ali čovjek ima vlast nad svim životinjama. Čovjek pucne s bićem i lavovi kao male mace idu u cirkusu oko njega. Zašto? Jer je čovjek gospodar životinja. Tako je stvoren. A Bog je gospodar čovjeka i svih drugih bića. Ali ovaj svemir se dijeli samo na dvije vrste svjetova. I samo na dvije vrste bića. Oni koji su dio Božjeg kraljevstva u kojem upravlja Bog, ili oni koji su dio pobunjenog svijeta kojim upravlja đavo, koji nam nudi slobodu, a na kraju postajemo njegovi robovi. Jer šta je drugo nego biti rob, ovo što je Vanko govorio? Imao je slobodu, radio je što je htio i na kraju je postao rob. Ja imam slobodu da pušim. Jel tako? Ja sad smijem pušiti. Zabranili su mi kad sam bio mali, a sad smijem pušiti. I onda pitaj onoga koji puši. Kad mora. Jel tako? Jesi slobodan ili si rob? I tako sa svim drugim stvarima. Jesi li slobodan ili si rob? Možeš li stvarno raditi što želiš ili ne možeš, nego si zarobljen. Želiš li slobodu? Slobodu donosi Isus Krist. Jer se Sin Boži pojavio zato da uništi đavolska djela. Isus kad je došao na zemlju, on je stupio na neprijateljski teritorij, ali na svoju tvorevinu. Jer njegova je zemlja i sve na njoj. Ali nije svijet njegov. I onda je ušao u svijet i svijet ga je odbacio. I onda je u svijetu demonstrirao kraljevstvo Božje. Nešto me tamo zeza. Nema veze. Daj mi ručno pomakni, samo desna strelica. Klikni na to sve, ajde. Ok, vraćam se na ovo. Znači, Isus je došao i rekao ovako, približilo se kraljevstvo Božje. Obratite se. Obratite se. Jer je blizu kraljevstvo Božje. Znači, rekao je ljudima, došla je Božja vladavina među vas. Došla je prilika da primite pomilovanje, da se pokajete za to što ste služili đavlu i radili stvari i mislili stvari i govorili stvari koje su suprotne Bogu i Bog će vam sve oprostiti i prima vas natrag. I onda je demonstrirao svoju vlast nad đavolskim djelima. Kako? Vidio bi sprovod, zaustavio bi ga i uskrsnuo bi umrlu osobu. Aleluja. Došao bi do bolesnika, ozdravio bi ga. Rekao bi nekom istinu, onu koju niko ne zna o njemu, nego samo on zna u svom srcu svoje tajne. I onda bi mu odgovorio na to. Iskazivao je Božju ljubav svima. I na taj način je demonstrirao Božje kraljevstvo koje je tu došlo da uništi đavolska djela. I prije 2000 godina je to počeo raditi i uzeo je 12 nekakvih nekvalificiranih ljudi. Vjerujte mi, nekvalificiranih ljudi. Par ribara, nekakav carinik, nekakva ekipa, ne bi ih ja nikad izabrao. Ne bi ni sebe. I već 2000 godina hodaju ljudi u Božje ime po svim narodima i navještaju kraljevstvo Božje. I slamaju đavolska djela. I Vanko, to što je ispričao ovdje, to se dogodilo zato što su neki Božji ljudi njemu govorili istinu i demonstrirali kraljevstvo Božje. A onda je poslije on došao kod nekog drugog i demonstrirao kraljevstvo Božje. I to je lančana reakcija, nema tome kraja. Jer kraljevstvo Božje je sve jače, sve veće i sve silnije. I cijela priča dolazi kraju. Jedino je pitanje na kojoj strani ćeš biti ti. Hoćeš li to nije izbor, kaže jedan čovjek, veli, aha, znači hoćeš mi reći da moram izabrati između Boga i vraga. Ne moraš izabrati. Vraga ne moraš uopće izabrati, već si na njegovoj strani. Ništa ne moraš izabrati, samo ostaneš tu gdje jesi i on ima kontrolu nad tvojim životom. On ima vlast nad tvojim životom. On ti čini zlo. I ima joystick s kojim te može upravljati. Razumijete? Jedini izlaz je da ta njegova vlast nad našim životima bude slomljena.
onda ljudi koji su bili okorili grešnici mogu reći kao onaj kapetan Newton ili kako se zvao koji je prevozio, znači on je prevozio, krali su, otimali su crnce iz Afrike, radili ih robovima, silovali te žene po brodovima i onda ih prodavali kao stvari u Americi. To je on bio. I onda mu je neko govorio evanđelje. I onda se slomio. I pokajao se. I postao je novi čovjek. I napisao je pjesmu koju mi danas pjevamo, Amazing Grace ili Milost. Divna milost. I onda kaže u njoj, ne znam kako bi to ni preveo, that saved a wretch like me. Znači, ono, najradije bi to preveo ovako, koja je spasila đubre ko što sam ja. To je on pjevao. To je ta milost. To nije milost, ono, ja sam oduvijek bio pobožan i težio sam Bogu i onda sam konačno i sad malo napredovao. Ne, to on kaže, ja sam bio ono katastrofa i mene je spasio. Pa ako je mene spasio, kako ne bi tebe, ti si 100 puta bolji od mene. Jel razumijete? Znamo da smo mi od Boga, da je sav svijet u vlasti zloga. Sav svijet. Ljudi moji, sav svijet. Znači, svijet politike. Evo, ovo su vam kineski, ruski i bivši američki predsjednik. Ali vidite da oni imaju iste haljine u stvari. Oni vam igraju, oni imaju isti dres. Oni igraju za istog gospodara. Za istoga. Razumijete? Oni se kao svađaju, prepucavaju, pa izbije rat, pa onda nabiju jedni drugima sankcije, pa su malo za ova dva protiv ovoga, pa onda ova dva protiv ovog. Ali u stvari sve jedan te isti upravlja s time. Poslovni svijet. Nad poslovnim svijetom vlada isti vrag. Jer je i to dio ovog svijeta. Znanstveni svijet. Vi znate da najveći umovi, ljudi dobijaju Nobelove nagrade, trude se da izume nešto pametno, da izume nešto korisno. I na kraju znate gdje ih onda vrbuju i gdje ih mobiliziraju za šta? Ono, za bojne otrove, za nuklearno naoružanje i za takve stvari. Nažalost, najpametniji od nas smišljaju zla. Čak i ako to nisu u početku željeli. Prisile ih, ucijene ih, kažu ubit ćemo ti djecu, moraš raditi za nas. Svijet mode. Znači nešto što je Bog stvorio, ljepotu. Pogledajte u šta se to pretvorilo. Najskuplje i najbolje plaćene manekenke su u stvari naš dečko iz Bosne. Jel znate to? I tako dalje. Pogledajte na što to sliči. Pričala mi je moja jedna kolegica koja je bila kao mlada cura, je bila na izboru za mis jedne regije, neću sad govoriti koje. Pa onda to šta se njima nudi, kako to, na koji način onda one uspiju, šta ti starkelje traže od njih kada se bira ko će dobiti kakav ugovor i tako dalje, pa snimit ćeš dušu reklamu i napravit ćemo od tebe slavno i tako dalje. Svijet zabave. Slušajte tekstove, obratite pozornost, gledajte šta se događa, pogledajte šta se producira i onda ćete znati ko je vladar tog svijeta. Svih područja. Recimo sport. Pa zar nije sport nešto pozitivno? Ja jako volim igre, volim sport. Ali pogledajte šta je sa sportom. Pogledajte dokud to dolazi. Ko na kraju, ti ono Engleska, simbol nogometa, jel tako? Oduvijek oni, ono, oni su ono pojam i tako dalje. Međutim, ko je vlasnik engleskih klubova? Arapski šeici. To se trguje kao što se nekad trgovalo sa robovima, kao što se nekad sa gladijatorima, kao što se nekad sa konjima, utrkama, klađanjima. Znači tu je, pogledajte ko su vladari sporta kod nas. Jesu to neki dobri ljudi? Ono, u zdravom tijelu zdrav duh. Ne daj Bože toga duha. Ni meni, ni tebi. Kako je moguće da se za nekog igrača da on ide i da puca loptu, kako je moguće da se plati 100 milijuna dolara ili eura? Kako je to moguće? A da neko nema tamo, sad sam vam pričao, ono, kako u Ugandi čovjek nema, ne može meso jesti jednom mjesečno. A on, ovo se plaća 100 milijuna eura. Zašto? Zato što je vladar ovoga svijeta đavo. Ljudi uživaju gledat nasilje. Ljudi gledajte šta se radi da bi ne bili se uspjelo u sportu. Ono što će vas možda začuditi, svijet religije.
Ja ne govorim o Isusu. Ajmo vidjeti ko je ubio Isusa. Židovi su ubili Isusa. A šta mislite da dođe u Šibenik? Onda bi ga isto Židovi vjerojatno ubili, jel? Ovdje ne. Ovdje mi bi odmah napravili veliku svečanost Isusu u čast. I svi bi dobrodošlicu mu iskazali i iskazali mu veliku ljubav i zahvalnost što je došao i što nam govori da se trebamo obratiti. Jel bi to tako bilo? Ljudi, pogledajte koga je on smetao. On kaže, prostitutke i carinici su i bliže kraljevstvu Božjem nego vi. I govori to tadašnjim književnicima, svećenicima, predstavnicima religije. A mi ćemo reći, to su židovski, oni, njihova religija sigurno loša. A koja je to dobra? U kojoj to ne vidimo licemjerje? U kojoj to ne vidimo? Šta je oni njima smetao? Oni su molili rimskog okupatora da ubije njihovog vlastitog čovjeka koji je upravo liječio njihovu djecu. Da ga lažno optuže i da ga ubiju. Zašto? Zato što je raskrinkavao da zarađuju novce na religiji, da se na Bogu manipulira s ljudima. Jel me razumijete? U kojoj je to tako religiji? U svakoj. U svakoj. Budući da smo mi ovdje, mi trebamo gledati svoje probleme. Da smo u Indiji, onda bi gledali na kako su brahmani strašni. E, ali nećemo ovdje pričati o brahmanima, nego ćemo pričati o tome da religija manipulira i ovdje i svugdje. U Americi njihova, američka religija, u Njemačkoj njemačka, u Hrvatskoj hrvatska, u Srbiji, zamislite, srpska. I šta je poanta, šta je poziv? Poziv apostola Pavla je bio ovaj. Da im otvoriš oči, da se obrate od tame k svjetlu, od Sotonine vlasti k Bogu, da vjerom ume postignu oproštenje grijeha i baštinu među posvećenima. Znači, misija Isusa Krista i njegovih apostola i današnjih kršćana je samo jedna. Da ljudima otvaraju oči, da se oni obrate. A obratiti znači promijeniti stranu, promijeniti stav, predati se. Znači, to ti je kao da si uhvaćen u neprijateljskoj vojsci. I ti kažeš, a ne, nisam ja na toj strani. Znate ono kad se raketira ili bombardira neki grad? Imali smo to iskustvo, ali tako? Neki od vas. Imali smo iskustvo. Jer onda tebe neko pita u Šibeniku, recimo, kad tu padaju mine, bacači, raketiranja i tako dalje, onda neko pita, jesi li ti za režim od doktora Franje Tuđmana? A, onda nećemo na tvoju kuću, pardon, samo malo naciljava. Ne, to, ako si ti Hrvat i živiš tu, po tebi šušti. Ako si ti pripadnik ovoga svijeta, ti si neprijatelj. Kužiš, neprijatelj si. Ma kako plemeniti dobar bio. Ja znam da ste vi neki od malena jako dobri. Niste kao Vanko. Ili ja. Ali badava, morate promijeniti stranu, promijeniti dres. I znate kako se to promjenjuje? Tako da dođete u onu našu pravu crkvu. Dajte. U svakom žitu ima kukolja. Ljudi, ne trebate preći iz jedne u drugu, iz ovoga u onoga, mijenjati uniforme, dresove, etikete i tako dalje. Nego trebate promijeniti iz smrti u život, preći na Isusovu stranu, gdje god, u svojoj sobi. Stati na njegovu stranu i reći, ne, ja sam na tvojoj strani. Ako će mi se svi rugat, ja ću biti na tvojoj strani. Ako će me svi odbaciti, ja ću biti na tvojoj strani. Jer ti si za mene umro na križu, ja tebe želim slijediti. Sad, budući da djeca imaju zajedničku krv i meso, jednako i sam postade sudionik u tome da smrću uništi onoga koji ima vlast nad smrću, to je žavla, i da oslobodi sve koji cijeli život bijahu podvrnuti robstvu strahom od smrti. Danas ovo traje malo dulje, ali pustite mi samo još malo strpljenja. Molim vas da vam ovo zaokružim i da dovršim. Molim vas. Znači ovako. Ono čime je nas držao đavao pod svojom vlašću je smrt i strah od smrti. Jeste čuli ono kad vam neko kaže, pitaćete starost di ti je bila mladost? Tako. Znači ono, brzo, iskoristi život. Ko zna, možda ćeš umrijeti. Sad, možeš koristi priliku. I tako radimo bilo šta od straha od smrti. Jel znate o kojem strahu pričam? Dolazi smrt. Bolje nemoj to. Tu je, možda je tu smrt. I to je jedna ucjena koja nas drži robovima. I onda je Isus napravio jednu fantastičnu stvar. Znači onda je došao Isus i rekao, ok, rekao ovako, to je bio onaj
frontalni, licem u licem obračun. On se događa u Getsemaniju, a zapravo se na križu samo manifestirao. Onda je došao pred đavla i rekao, ok, koje je tvoje najjače oružje? Šta imaš? Pa imam smrt. Kaže Biblija, žalac smrti. Znate kako pčela ili osa imaju žalac, jel? Ali pčela kad ga ubode, onda ga izgubi, jel tako? I ugiba, jel znate to? I onda je rekao, evo, izvoli, zabodi tvoj taj žalac smrti, zabodi ga u mene. I svi su mislili da je on poražen. I svi su plakali nad njim koji su ga voljeli. I mislili su, kakva katastrofa, pa konačno se pojavio jedan koji ima lijek za bolesne, ima lijek kojim može sladati demone, ima lijek kojim može izmisliti hranu za kad je nema. Riješio bi sve svjetske probleme da ga proglasimo za predsjednika svijeta. A to je upravo i ambicija koju Isus ima. Isus želi biti kralj. I on je Davidov potomak, on će biti kralj. On jeste kralj i bit će kralj na zemlji. I budući da on to sve može, pa nikako sad ne smijemo izgubiti njega. I onda njega gledamo na križu razapetog kako smrt vrišti i triumfalno demonstrira nad njim. A znate šta? U nedjelju ujutro u grobu nema Isusa Krista. Zato što je on pobjedio smrt i ponovo ustao jednom zauvijek. I demonstrirao da on ima silu koja je veća od sile smrti. Čak je veća i od sile stvaranja. Znači, Bog može nešto stvoriti, ali očigledno da đavo ima vlast razarati. Ali uskrsnuće je nešto što je bilo stvoreno, pa razoreno, ponovo obnoviti da bude bolje nego kad je bilo stvoreno. To je donio Isus, to je sila uskrsnuća. Jel to radosna vijest? I na taj način je pružio jamstvo i dokaz svima da on ima vlast nad smrću, da ima vlast nad đavlom, da ga je porazio, da je on pobjeđeni neprijatelj. On dolazi i ponovo će vladati. A što se tiče neprijatelja, sjećam se, ispričao mi je vice nešto. Da su lovili murinu. I kaže, jel znate kakva je riba murina? Ja sam jednom bio na Lastovu i lovili su veliku murinu i spremali su je na gradele i stvarno je gadna. I prvo izgleda kao zmijurina, drugo ima oštre zube, čak je i otrovna djelomično, baš je gadna i ljigava. I veli, znaš šta? Odsjećiš joj glavu i dalje vijuga. Onda je odsjećiš rep i dalje radi, čovječe. Jel razumijete? Ali se pojavio neko koji je zgazio zmiji glavu. A to je Isus Krist. I to što on vijuga dalje. To što mi vidimo da i dalje će se događati neke loše stvari još neko vrijeme. To ne znači da njegova glava nije zgažena. Glava mu je zgažena, jednom za uvijek. Sotona je poraženi neprijatelj. On nema nikakvu vlast nad vašim životima. Vi ste slobodni ljudi da pređete na Božju stranu. On ima vlast nad smrću i čak i ako vas đavo ubije, može vas uskrsnuti. On ima vlast nad bolestima. On ima vlast na laži i pomoću istine oslobađa ljude. Isus Krist je apsolutni gospodar svega, ali to nije osvojio na silu, iako će doći na silu i preuzeti stvari, nego je to osvojio pokazavši nam ljubav. Jer je Bog tako volio ovaj svijet i nas sve koji smo dio tog svijeta, da nas nije spalio vatrom zajedno sa đavlom, nego je došao i umro na križu zato da nama oprosti i da nam pruži priliku da ako to želimo, da se spasimo. Vi ste dječice od Boga i vi ste ih pobjedili, jer je veći onaj koji je u vama nego onaj koji je u svijetu. A Isus Krist je veći od onoga koji vlada ovim svijetom i on vlada čitavim svemirom. I njemu neke slava, čast i moć. Amen.